Ćao svima, ako vam se ikada desilo da ovo ugasite ovdje, na primjer ovo najbitnije ugasite i nemate gdje sad da stavite ovako da na primjer da se desi i pomešate sve ove toolbare, znači idete na ovo view, onda Windows ovdje i default i sve će da se vrati na staro, znači ovo će tako, op, ovo ne treba, znači ja idemo opet, evo ja sam opet zeznuo stvar. Ovo vam ne treba poučite i Zoran, svima to sve radi kako treba. To je bilo to, znači ovo je bio kratak video. Hvala što ste gledali i